najviši rang natjecanja u ovoj emisiji otvaramo dobrim vijestima. U redovno zakazanim terminima svi istarski predstavnici ostvarili su pobjede. Tako je Uljanik u tvrdoj utakmici pobjedio na Verudi goste iz Cresa 3-0, Rovinj je na zahtjevnom gostovanju u teškim uvjetima svladao Crikvenicu sa 1:2, dok je Pazinka upisala važne bodove u dvoboju protiv Nehaja. Jučer se na stadionu Milan Ružić Minta odigrao zaostali susret između Kraljevice i Medulina, a domaćin je slavio sa 3-1. Od ostalih dvoboja, Naprijed je na Lonji upisao poraz protiv Vinodola, završio je 2:3, dok će Rudari i Buje svoje domaće utakmice odigrati 19. ožujka protiv Pomorca, odnosno Halubjana. Vodeći su Kanarinci sa 37 bodova i sada imaju 4 boda više od Uljanika iz Pule. Na trećem mjestu momčad Vinodola sa 29 bodova, 3 više od Nehaja. Pomorac i Pazinka imaju 23 boda, Kraljevica na 7. mjestu 21, dok Halubjan drži 8. poziciju sa 20 bodova. Tri kluba, odnosno Rudar, Buje i Cres, imaju po 16 bodova, 2 više od Naprijed iz Hreljina na 12. poziciji. Posljednje dvije momčadi su Medulin i Crikvenica. Na vrhu liste strjelaca nalazi se Juričić sa 11 golova, te za 2 gola bježi Matkoviću iz Pomorca te Tomcu iz Nehaja. Na trećoj su poziciji Mendrila iz Pomorca, Buršić iz Vinodola te Simeunović iz Uljanika. Šesnesto kolo treće nogometne lige Zapad donosi važne utakmice istarskim klubovima. Uljanik će nakon pobjede protiv Cresa otputovati u Kostrenu kod Pomorca, dok će upravo Cres biti domaćin u utakmici protiv Pazinke. Rovinjski Kanarinci idu po petu pobjedu u nizu protiv Naprijed iz Hreljina, a Buje imaju težak zadatak na gostovanju u Novom Vinodolskom. Istarski derbi igraju Medulinci i Rudari na Mutili ovog vikenda od 15:30. Od ostalih susreta, Sjenjski Nehaj igrat će protiv Crikvenice, dok će Kraljevica put Viškova kod Halubjana. Jesenski prvaci trećeg ranga skupine Sjever sjajno su otvorili polusezonu te nastavili sa odličnim igrama. Uslijedio je težak zadatak na gostovanju kod uvijek neugodne Crikvenice, a Kanarinci su pokazali zašto su jedni od favorita za osvajanje naslova prvaka. Prvu šansu upisujemo u 7. minuti, Pinčan je silovito potegao s ruba kaznenog prostora, a lopta je prošla u samu vratnicu. 10 minuta kasnije, u prilici je domaćin, Petrinović je tukao iz slobodnog udarca s 20 metara, spreman je na to Daniel Starčić na vratima Rovinja. Nastavak drugog dijela utakmice ponudio je bolju igru Rovinjaca, pa tako u 67. minuti Bernobićev dalekometni pokušaj odlazi još jednom pored gola. Bila je to tek uvertira u pravu akciju na kraju susreta. Selimo u 82. minutu, ubacivanje s kornera najviše uskokuje Butući za 1-0 i Veliko Slavlje. I onda u blatu središnjeg dijela terena loše ispucavanje plavih omogućilo je kontru žutih koji isti realiziraju preko Terlevića za ključni trenutak susreta i sigurnih 3 boda. Ipak nije moglo bez malo drame. Neoprezan start u 89. minuti omogućio je domaćinu penal. Jefferson ga uspješno realizira udarcem u desni kut, no nije bilo više vremena za potpuni preokret. Rovinjci su tako upisali 4. pobjedu u nizu i sigurni sjede na vrhu tablice. Iduće kolo ova odlična momčad igra na svom terenu protiv Naprijed, dok će nogometaši Crikvenice u susjedni Senj na lokalni derbi protiv Nehaja. Još jedno međužupanijsko natjecanje došlo je do 15. kola. Od istarskih klubova vidjeli smo 2 međusobna dvoboja, te visoku pobjedu Umaga nad Lovranom završilo je čak 9-0, hat-trick zabio je Čavarović, 2 je dodao Jašarević, a po 1 su zabili Babić, Đuričin, Kavrečić i Temanić. Svoje su snage ukrstili Banjole i Žminj na Premantiki, domaćin je slavio pokern gola, a prvi i zadnji pogodak zabio je Kamenicki. Mladost iz Fažane nije bila favorit u Funtani, a domaćin je mrežu načeo već u 12. minuti preko Peteha, a do kraja utakmice zabio je još i Šegon za konačnih 2-0. Od ostalih susreta, 2 remija uz po 2 gola na svakoj strani završila su između Novalje i Omišlja te Lokomotive i Gospića, a pobjedu je na svom gradskom igralištu ostvario Otočac nad Klanom. Spomenimo i kako je zbog loših vremenskih uvjeta utakmica Drage i Borca odgođena za neki drugi termin.
Omišalj je nakon tri pobjede u nizu ovog puta upisao remi i tako smanjio svoju prednost nad drugoplasiranim igračima Banjola koji imaju 35 bodova. Na trećem mjestu još jedna istarska momčad, ekipa Umaga drži 30 bodova u svojim rukama, dok je Funtana na četvrtoj poziciji i ima 3 boda manje od susjeda sa sjevera. Novalja, Otočac i Lokomotiva zgurali su se unutar 3 boda razlike, a gužve je i u donjem dijelu tablice gdje je 5 klubova unutar 4 boda razlike. To su Borac, Gospić, Klana, Mladost iz Fažane te Žminj. Posljednje dvije momčadi su Draga i Lovran. Prva dva mjesta rezervirana su za odlične igrače Omišlja, to su Ahmad Šarbini sa 15 te Prtenjača sa 13 golova. Treba reći kako se Prtenjači na drugom mjestu pridružio i Pičuljan iz Lokomotive, dok je Lepinjica iz Žminja trenutno upisao 11 goditaka. 9 golova zabili su Ostović, Župan i Čačić. U 16. kolu četvrte nogometne lige skupine Rijeka, Funtana putuje na Krasicu kod Borca, Banjole idu u obližnju Fažanu na lokalni derbi protiv tamošnje Mladosti, dok će Žminj na svom stadionu ugostiti Otočac. Zaključno, Umag će zasigurno htjeti ponoviti izdanje iz prošlog kola, ovog puta nasuprot stoji momčad Klane. Od ostalih dvoboja iz susjedne županije, Lovran će igrati protiv Lokomotive, Gosvić protiv Novalje, dok će na Slatini Draga ugostiti Omišalj. Igrači Banjola za poraz ne znaju još od 9. kola kada su stradali na gostovanju u Novalji, a poraz na domaćem terenu ove sezone nepoznanica. Dodamo li tome poziciju na tablici, jasno je da su u susret protiv Žminja ušli kao veliki favoriti. Dodatni motiv svakako je bila potreba za revanš protiv Žminja koji ih je svladao u drugom kolu ovog prvenstva. A kako se to radi pokazali su domaći igrači već u 12. minuti. Antanasković i Kamenicki izbijaju pred Vujicu, prvo navedeni iskusno otvara desnu stranu što omogućuje Kamenickom da pogodi desni kut gola za 1-0. Nije dugo trebalo na odgovor Žminja, Marko Lepinjica na lijevoj strani dugo važe pa potom upućuje udarac, a Tepšić uz malo poteškoća ipak hvata loptu. Grešku gostujuće obrane vidjeli smo u 39. minuti kada Mihael Peteh neoprezno ruši domaćeg kapetana Lukezija, a Noel Sambol odmah pokazuje na bijelu točku. No kada na vratima imate Patrika Vujicu, mnogi će reći nema straha za 11-terce. Tako je bilo i ovog puta, velika obrana ostaje 1-0. Spomenuti vratar još jednom kao pobjednik izlazi nakon pola sata igre, ovog puta svoju sreću okušao Antanasković. A ono što krasi igru Banjola ove sezone su ubojite kontre. Školski primjer sjajne akcije vidimo u 39. minuti, asistencija Antanaskovića za Miškolina koji neobranjivo pogađa. Rijetki pokušaj Žminja na uspješan način neutralizirao domaći vratar, a jedan takav vidimo pred kraj prvog dijela utakmice. Nastavak dvoboja donio je novu prednost Banjola. Odlična lopta u prostor za domaćeg kapetana, a ovaj nakon lijepe varke dodaje za Hajrlahovića, kojem su ovakve prilike lagan zalogaj. Veliku priliku za postići pogodak Žminj je imao preko Burića, koji u konačnici loptu šalje pored gola. Sjećate se kad smo u prvom dijelu spominjali ubojite kontre, pogledajte onda samo ovu odličnu akciju. Lukezi šalje za Kamenickog u 62. a on se odhrvao i zabio svoj drugi zgoditak na utakmici. Do kraja susreta upisali smo još i ovaj udarac Miškolina, no Vujica odlično pozicioniran. Banjole su ovom pobjedom zadržali korak za vodećim Omišljem, a iduće kolo momčad Banjola odlazi na Olivu kod Fažanske Mladosti. S druge strane, Žminjci će izlazak iz negativnog niza od dvije utakmice bez bodova tražiti protiv Otočca na svom terenu. S novim trenerom Marinom Romićem igrači Funtane krenuli su po drugu pobjedu u nizu na svom terenu, a gostovala je ekipa Mladosti iz Fažane. Istarski derbi između dvije odlične ekipe pokazuje veliku kvalitetu ovdašnjeg nogometa uz pregršt šansi na obje strane. A mi ćemo izvještaj već na samom početku začiniti rušenjem u kaznenom prostoru, nakon kojeg je glavni sudac utakmice Daniel Mavrlja bez razmišljanja pokazao na bijelu točku. To je sigurni Abel Peteh sigurno pretvorio u vodstvo 1-0 za Funtanu u 12. minuti.
Igrala se potom 36. minuta nakon dodavanja za Žulića, jer Ristić čisti loptu koja dolazi do Emanuela Šegona, a on hladnokrvno pogađa malu mrežicu za 2-0. Do kraja poluvremena gledatelji su mogli vidjeti još jednu priliku crvenih, no obrana Mladosti pravovremeno ulazi u blok i sprečava novi gol. Nastavak utakmice ponudio je puno ozbiljniju igru gostiju. Edi Butković lijepo se izbacio u desnu stranu i pucao, no Milocani to sigurno hvata. Uslijedila je potpuna opsada gola domaćina, koja je nakratko prekinuta ovom šansom Fontane, a pokušali su strijelci oba gola iz prvog poluvremena. Mladost je zatim krenula na sve ili ništa, Špjelić krade loptu Vladiškoviću, dodaje Butkoviću, a Babić na pravom mjestu. Nastavio se pritisak, ovog puta u naletu je Mladost preko kapetana Kostešića, velike pohvale idu Milocaniju za ovu refleksnu reakciju. Prilika za prilikom uslijedila je i s lijeve strane, udarac iz daljine, vratar Fontane još jednom piše obranu. A dobru intervenciju na vratima Fontane vidimo i nekoliko minuta kasnije, pokušali su gosti iz prekida, no rezultat se ne mijenja. U sudačkoj nadoknadi vidjeli smo još jednu šansu, no gosti su ovog puta ostali kratkih rukava i nisu uspjeli zabiti gol. Fontana i dalje lovi vrh tablice, koji sada bježi 9 bodova, a hoće li se približiti lideru vidjet ćemo u idućem kolu na gostovanju u Bakru. S druge strane, ekipa Mladosti iz Fažane će na Olivi dočekati Banjole u još jednom istarskom derbiju. Proljetni dio prvenstva donio je dobar nastup domaćih momčadi, a jedino je Montić u susretu na Grabri izgubio bodove u dvoboju protiv raspoložene momčadi iz Savičente, koja je na pogon Pešića, Krajcara i Banovića slavila s 0:3. Ipak uvjerljivo najveće iznenađenje napravila ekipa Zorana Peruška, ne zbog ostvarene pobjede na Štinjanom, nego što su jednoj od najboljih ekipa natjecanja zabili čak 6 golova. Heroj je bio Marin Sić sa 3 gola, dok je Čeranić zabio jedini gol za goste. Remi bez golova vidjeli smo na susretu Marčane i Dajle, a remi s po jednim golom na svakoj strani dogodio se na Dumbrovi između domaćeg Potpična i gostiju iz Rovinskog Sela. 3 boda upisao je Ližnjan na svom terenu pogodcima Licarda i Roševića, a pregled kola završavamo pobjedom Vrsara nad Iskrom, jedini gol na susretu zabio je Pavičić pred kraj prvog poluvremena. Ližnjan je pobjedom u ovom kolu pobjegao Štinjanu na 3 boda razlike, koji se sada nalazi na drugoj poziciji. Smoljanci Sloboda i Vodnjan imaju 29 bodova, a u stopu s 2 boda manje prate ih Marčana na 5. te Dajla na 6. mjestu. Blizu je također i Vrsar sa 26 bodova, dok sredinu tablice čine Iskra, Istra Pula, Potpičan i Mladost iz Rovinskog Sela. Posljednje 3 ekipe su Veli Vrh sa 11 bodova, Rabac sa 7, a Mutić i dalje čeka na prve bodove u prvenstvu. Trešnjić ovo kola nije zabio za Štinjan, no i dalje je prvi strijelac lige sa 16 pogodaka. Ipak Marin Sić će ove sezone biti velika konkurencija, a to je pokazao hat-trikom upravo protiv Štinjana, pa sada ima 12 golova, na 3. mjestu Kontošić iz Ližnjana sa 10 zgoditaka, a slijede s golom manje Birkić i Šnur iz Marčane, te Urošević iz Ližnjana. Ovog vikenda na rasporedu je 16. kolo najvišeg ranga županijskog natjecanja. U subotu će otvoriti Veli Vrh i favorizirani Vodnjan, koji dolazi na Tivoli nakon velike pobjede protiv Štinjana. Niti na Mestalji neće biti ništa manje uzbudljivo, 10. plasirani Potpičan bodove će pokušati uzeti predzadnjoj ekipi prvenstva. Smoljanci na svom terenu igraju protiv Istre iz Pule, koja je u posljednjih 5 utakmica upisala samo 2 boda, dok ćemo važnu utakmicu za ulov na vrh tablice gledati između Štinjana i Vrsara. Trenutni lider putuje u Vineško tamošnje Iskre, dok će kolo zaključiti u 15:30 sati u nedjelju nakon finu domaća Mladost i gosti iz Marčane. Kada vidite da na rasporedu susret Potpična i Mladosti iz Rovinskog Sela, tada znate da vas očekuje tvrda utakmica bez puno izraženih prilika. Tako je bilo i ovog puta, gdje smo golove vidjeli tek u drugom poluvremenu, a u konačnici podjelom bodova mogu biti zadovoljni i jedni i drugi. Potpičan je preuzeo inicijativu na terenu, pa prvu priliku pišemo u 20. minuti, zaprijetio je Pincin, no nije to opasno ugrozilo Moskatela na vratima gostiju. Pokušao je 10 minuta kasnije i Braušić, a dojam je da je ipak potrebno više snage i preciznosti u ovakvom pokušaju da se savlada Moskatelo. Nakon 15-minutne pauze, u susret se bolje vraćaju gosti. Tijani Filip u 2 šanse mogu ugroziti gol domaćina,
prvo je zapucao u 62. minuti, a neprecizan je bio i 4 minute kasnije kada umalo pišemo autogol, ostaje 0-0. Tijani je ostao najaktivniji igrač gostiju u tom periodu igre i upravo je to došlo do izražaja u 70. minuti kada sjajno pogađa za 0-1. Ipak domaćin se uskoro pribrao i vratio se opsadi 16 metara gostiju, što ih je nagradilo u 76. minuti preko Pincina, koji je tako napokon postigao pogodak na ovom susretu. Upravo je Pincin bio taj koji je u 89. mogao potpuno šokirati gostujuću momčad, ali ovaj pokušaj nije pronašao put do mreže i to je bilo sve od ovog susreta. Ove dvije ekipe ostale su na jednakih 14 bodova te dijele 10. odnosno 11. mjesto. Iduće kolo momčad Robija Čalovića putuju u Rabac, dok će Marijan Kesić svoje nogometaše povesti u utakmici protiv Marčane na Konfinu. Trenutno prvi favorit za osvajanje titule prvaka na svom je terenu ugostio momčad Rabca, koja drži pretposljednju poziciju. Gosti su u ovaj dvoboj ušli s 3 poraza u nizu, dok je Ližnjan u posljednje 4 utakmice upisao 10 bodova. Favorizirani domaćin krenuo je od starta na pobjedu, a to je u konačnici i ostvario. Da je tome doista tako vidimo već u 9. minuti, kapetan Licardo primio je loptu od Ljubasa na 20 metara od gola, sjajno se izbacio na desnu nogu i tako ušao u kategoriju za najbolji gol tjedna. No nije se stalo samo na tome. Saša Urošević svoje kvalitete pokazuje u 36. minuti kada odlično prati akciju, izvodi rolicu i potom neobranjivo trese mrežu za 2-0. Kapetan domaće momčadi imao je svoj dan, a do pauze na poluvremenu mogao je i u ovoj prilici pogoditi gol. Lopta ipak prolazi pored okvira. Drugi dio utakmice nastavlja se pritisak Ližnjana, plavo-bijela devetka Marko Kontošić u 55. pogađa prečku i tako gotovo slučajno zabija gol. Isti igrač 10 minuta kasnije snažno puca u kut gola, no obrana Rabca čisti takav pokušaj. Do kraja susreta opisali smo još i ovu priliku Ližnjana preko Radovića u 82. minuti, no Katičić sigurno hvata takav pokušaj. Lider je tako opravdao ulogu favorita i upisao treću pobjedu u nizu. Iduće kolo igrači Zorana Moravca odlaze u Vineš kod Iskre, dok će Rabac u lovu na nove bodove na svom terenu ugostiti Potpićan. Stotinja gledatelja prošlog su vikenda došli pogledati sudar novog stroja za golove, kako tepaju Išićevo Muntiću i jednoj od najboljih momčadi prvenstva Isa Vičente. Gosti su nametnuli svoj ritam i tako stigli do 9. pobjede u prvenstvu. Ipak susret bolje otvara Muntić, zaprijetio je Nerovčić, ali je udarac prošao pored okvira. Sličan pokušaj vidimo i na drugoj strani, precizan nije bio Banović kada lopta odlazi iznad okvira gola. U 100%-noj šansi našao se jedan od najboljih igrača lige, Teo Krajcar mogao je dovesti svoju momčad u vodstvo u 33. minuti, no nedostajalo je ipak malo preciznosti. A kada ne može Krajcar, može do kraja poluvremena Karlo Peršić. Petica gosti u sudačkoj nadoknadi matirala je kapetana Crljenicu na vratima domaće ekipe. Drugi dio otvaramo atraktivnim pokušajem Matije Mišana preko voleja, no lopta ne pogađa okvir gola na željeni način. Prvi udarac koji je upućen prema okviru gola gostiju vidjeli smo od strane domaćina u 61. minuti. Opasan je bio Antonio Gračić, no ovaj pokušaj ne trese mrežu Tomišića. U istoj minuti svoju šansu kreiraju sa Vicentini preko Krajcara, koji je tako drugi put pokušao matirati Crljenicu. Ipak treći pokušaj spomenutog igrača bio je sretan 9 minuta kasnije kada se mijenja rezultat na 2-0 i tada je već bilo jasno da gosti plove prema 3 boda. Za potvrdu pobjede pobrinuo se Ivan Banović u 75. golom koji s pravom ulazi u kategoriju gola tjedna i konačnih 3-0. Bilo je to sve od ovog dvoboja. Domaćin će nakon još jednog poraza u nizu iduću priliku imati tek protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela, jer se već sad zna da je susret protiv Dajle odgođen. S druge strane, Smoljanci Sloboda na svojoj Suhači dočekat će prošle godine vrlo ugodno iznenađenje Istru iz Pule.
U vrlo teškim uvjetima za igru prošlog je vikenda Vrsar na svom terenu krenuo po nove bodove protiv momčadi Iskre iz Vineža. No, gosti su se postavili vrlo čvrsto, te su u duplim blokovima čekali nalete domaćina, što je na kraju rezultiralo s tek jednim golom. Već na samom startu, Josip Pavišić okušao je svoju sreću u drugoj minuti slobodnog udarca, koji je isprva ličio na ubacivanje, a lopta je potom prošla tik u samu vratnicu. Prvi ozbiljan udarac gostiju vidjeli smo tek u 38. minuti, potegao je Krasnići lijevom nogom, lopta odlazi iznad prečke. S druge strane, prvi udarac u okvir gola od strane bijelo-plavih, viđen je minutu kasnije. U prilici se našao Marunica, odlično brani Osmić. I onda kada se očekivao kraj prvog dijela, domaćin je odigrao lijepu akciju na desnoj strani i pronašao Josipa Pavičića, koji glavom savršeno pogađa od stative za 1-0. U drugom dijelu kiša je još više pojačala pa smo gledali neatraktivan nogomet. Ipak i u takvim okolnostima Koraca koji je ušao u 48. minuti pogodio je stativu nakon brojnih dodavanja u polovici gostiju. Tri minute kasnije pokušao je Čehić nakon ubacivanja iz kornera, no obrana Iskre odlično reagira. A sada pogledajte ova dva pokušaja u vrlo zahtjevnim uvjetima, nekoliko pokušaja bezuspješnog izbacivanja, a u svakoj situaciji kao pobjednik izlazi Ivan Osmić sa dobrim pozicioniranjem na vratima. Strijelac jedinog pogotka ovu je utakmicu okončao gotovo savršenim udarcem kada je s 25 metara zatresao prečku. To je bilo sve od ovog dvoboja. Rovovska bitka završila je u korist domaćina koji će u idućem kolu ipak imati težeg protivnika, igra se na Fortinu protiv Štinjana. Iskra će pak na svom terenu također imati težak zadatak, dolazi lider prvenstva. Sve je sugerirao da bi ovo mogla biti utakmica s puno pogodaka, pogotovo kada se susreću domaća Marčana koja je druga najbolja ekipa prvenstva po broju zabijenih pogodaka, te Dajla koja je u zadnje dvije utakmice zabila 5 pogodaka i tako potvrdila dobru napadačku formu. No, pretvorilo se u susret bez golova unatoč prilikama s obje strane. Počelo je vrlo dobro za Crvene, Aga je pokupio jednu loptu gotovo na polovici terena i uputio dalekometni udarac koji nije pronašao put do okvira gola. 15 minuta čekali smo na novu priliku, a onda bljedi pokušaj Andrije Šnura pripisat ćemo lošem terenu i teškim uvjetima za igru. Uslijedio je period dominacije gostiju, a baš kao i pokušaj Šnura i ovaj je prošao pored vratnice i nije zatresao mrežu. Drugi dio bolje otvaraju Crni, napokon je posla imao i vratar Marčane, David Pletikos ovaj pokušaj lako neutralizirao. A što znači loš teren i dobri refleksi vidjeli smo u najbolji prilici gostiju, lopta se odbila i izgubila brzinu kretanja zbog blata, a dobro je reagirao i Pletikos. Tvrda utakmica na kraju bez golova donijela je i Marčani i Dajli 27. prvenstveni bod. Iduće kolo Crveni putuju na Konfin kod Mladosti iz Rvinskog sela, dok će Dajla odmoriti zbog odgođenog susreta protiv Montića i na Travnjak se vratiti protiv Istre iz Pule. Trenerski potpis Zorana Peruška ekipi Vodnjana dao je vidljivu dimenziju više u igri, osobito u napadačkom dijelu. U susret dvoboju protiv Štinjana malo se tko usudio prognozirati pobjedu domaćina. Ipak, upravo u takvoj situaciji domaćin je krenuo u svoj prepoznatljiv beskompromisni juriš, što je u konačnici rezultiralo visokom pobjedom i zasluženim trobodom na njihovom kontu. Prva je zaprijetila momčad Štinjana u nezahvalnim vremenskim uvjetima. Nakon gužve na desnoj strani, pomalo preoptimistično pokušao je Trešnjić, čiji udarac završava u zaštitnoj mreži iza gola. Odmah potom raspoloženi Marin Sić pokazuje kako se to radi kada nakon savršenog proigravanja od strane Kruškića pogađa lijevi kut gola. Puno negodovanja izazvala je iduća situacija. Solo prodor kapetana Šistova koji završava na travi, glavni sudac utakmice pokazuje da nema govora o penalu. Domaćin je nastavio nizati prilike i zabijati, a jedna takva pojavila se u 18. minuti kada loše ispucavanje Draguna još jednom najbolje koristi Kruškić koji upošljava Mošnju za 2-0. Te koncentracija gostujućeg golmana nastavila se 4 minute kasnije, Rok Ljevar prevario je vratara, iako je to bila na izgled jednostavna lopta za hvatanje, semafor pokazuje 3-0.
Štinjanci su zapretili nekoliko minuta kasnije slobodnog udarca, malo glavometa u kaznenom prostoru domaćina u konačnici nije ugrozilo gol. Ali je zato Marin Sić još jednom pokazao kvalitetu svog talenta i nakon pola sata igre povisio na 4-0. Biće doista teško zadržati takvog igrača u svojim redovima po završetku sezone. Do pauze smo upisali još jednu šansu Štinjana, no niti ovog puta lopta ne pronalazi put do mreže Vodnjana. Drugi dio gosti kreću na sve ili ništa, pa pišemo novu priliku iz slobodnog udarca. Tomislav Čajo neutralizira udarac glavom. Treći pogodak Marina Sića uslijedio u 49. minuti, a glavninu posla odradio je Marjanović lakim prolaskom po desnoj strani. Vodnjan nije stao samo na tome, Kruškić tuče iz daljine, a Sić u ovoj prilici pogađa prečku za huk sa tribina. Selimo na desnu polovicu, gosti kreiraju lijepu akciju, Čajo još jednom siguran na ovakav pokušaj. Vodnjanci su igrali sve opuštenije, a tako je bilo i u ovoj prilici, kada je takvo opuštanje rezultiralo nesporazum Mošnje i Halitija za udarac pored gola. Ako je i bilo dvojbe na ovoj utakmici, svaka je otklonjena golom Edija Topića, koji savršeno pogađa od desne stative. Do kraja utakmice upisali smo dvije prilike. Prvo je napadač gostiju nakon plasiranog udarca pogodio stativu. Da bi počasni pogodak za svoju momčad zabio Bajram Čeranić pred kraj susreta, asistenciju pišemo Grgoroviću. Golijada na stadionu Vodnjanu završila u korist domaćina. Ekipe se okreću idućem kolu, na Fortin stiže raspoloženi Vrsar, dok će Vodnjanci put Tivolija na susret protiv Pulskog Velog Vrha. Selimo u rang niže, druga županijska nogometna liga prošlog je vikenda upisala tek jednu pobjedu gostiju, dok su sve druge utakmice otišle na stranu domaćina. Kolo su otvorili na umjetnoj travi Alnad Rozine, Valdebek i Vižinada, koja nije uspjela parirati zeleno-žutima i u svoj gol primila poker zgoditaka. Na isti način završilo je i gostovanje Višnjana na Brecu, ali za razliku od Vižinade koja je zabila jedan, Višnjanci su uspjeli zabiti 3 gola. Peroj je također uspio 4 puta tresti protivničku mrežu, a Petrovija je u Medulinu uspjela uvlažiti poraz preko Šabanovića, kod domaćina je zablistao Nikola Vučetić s 2 gola. Buzičani su u 37. minuti utakmice protiv Arne Peruški prilikom rezultata 1-0 za domaću momčad napustili teren, nakon čega je, piše u službenom zapisniku, sudac označio kraj utakmice. Istra i Stara lako se obračunala s Valbandonom koji nije uspio zabiti gol, a najviše zgoditaka palo je u Svetom Petru u Šumi gdje je upisana jedina gostujuća pobjeda i to od strane Brtonigle Nova Vas s rezultatom 3:5. Spomenimo i kako je utakmica Kanfanara i Kaštelir Labinci odgođena za 1. travnja u 16:30 sati. Peroj je nastavio odlične igre u proljetnom dijelu sezone i već dugo ne zna za izgubljene bodove, pa sada ima 35 iz 15 utakmica. Slijede Arne Peruški na drugom mjestu sa 29 bodova, 2 boda više od Kanfanara na trećem mjestu i utakmicom manje, te 4 boda više od Višnjana na četvrtoj poziciji. Na sredini tablice prava gužva. Istra i Stara, Petrovija i Brtonigla Nova Vas imaju 21 bod, Kaštelir Labinci i Vižinada po 20, dok je Valdebek na 10. poziciji sa 18 bodova. Momjan se smjestio na 11. mjestu sa 16 bodova, Puris i Valbandon na 12. odnosno 13. mjestu sa jednakim brojem bodova, dok je posljednji Buzet s 11 bodova. Nikola Vučetić je s 2 gola u ovom kolu zadržao prvu poziciju na tablici sa 11 golova i sada ima 3 više od Banka iz Višnjana. Ritoša iz Vižinade i Kraljević iz Peroja imaju svaki po 11 golova, dok su po 9 zgoditaka postigli Križman, Zgrablić, Ferenac i Ruba. 16. kolo drugog ranga županijskog natjecanja otvaraju u subotu Valdebek i Momjan, te Brtonigla Nova Vas i Kanfanar.
Biće to zanimljivi susreti jer su oba domaćina u prethodnom kolu upisali pobjede pa će htjeti zasigurno nastaviti pozitivan niz. Dan kasnije, u jutarnjem terminu na teren izlazi lider prvenstva Probne Vižinade. Popodnevno vrijeme rezervirano je za Višnjani Puris, Istra i Stara putuju Kaštelir, dok će Arne Peruški ovog puta pokušati odigrati svih 90 minuta protiv Abandona. Zaključno, Buzet će u iščekivanju sankcija Županijskog saveza odigrati susret protiv Petrovije. Standardno puno golova pada u ovoj ligi, sada je čak 21 zgoditak upisan u samo 3 utakmice, odnosno točno 7 golova u prosjeku. Novigrad krupnim koracima korača prema naslovu prvaka, 10 golova zabili su Babićima. Jedini remi ostvaren je u 6 golova vrijednoj utakmici Grožnjan Opretalj i Mojele. Elvis Harbaš zabio je hat-trick i upravo je ovaj zadnji pogodak bio vrijedan boda. Jedina domaća pobjeda u Juricanima, Galeb je pobjedio Livade sa 3:1 velikim preokretom nakon zgoditka Rodriga u 7. minuti. Deset utakmica, 10 pobjeda, to je rezime Novigrada na prvom mjestu. Prvi slijednik je Galeb sa 18 bodova, isto koliko imaju i Babići, koji su ipak upisali i utakmicu manje. Marušići drže 4. poziciju sa 15 bodova i također utakmicom manje. Livade imaju 12 bodova iz maksimalnog broja susreta, dok su posljednje dvije momčadi Mojela i Grožnjan Opretalj. Novigrad je dao prvog strijelca lige Ivana Prpića sa 12 golova, a slijedi Radin iz Babići sa golom manje. Ipak, Novigrađani su se pridružili i na drugom mjestu sa Kapularom. Treću poziciju drže Harbaš, Nesimi i Delić sa 7 zgoditaka. Prvak se već 99% zna, čeka se samo datum kada će Novigrađani i matematički potvrditi titulu. Ove subote od 15:30 dočekuju na Lacu Galeb iz Juricana. Gosti su uz to što su kvalitetom slabi, dolaze također i bez kartoniranih Simona Andamovića i Senada Kovačevića. Na Lacu se očekuje jednosmjerna utakmica. Marušići s 15 osvojenih bodova dočekuju Grožnjan Opretalj i u tom su susretu apsolutni favoriti, dok su bliže pobjedi na papiru Babići protiv domaće Mojele. Treća županijska nogometna liga skupine Jug stigla je do 12. kola. Prvu utakmicu odigrali su Barban i Jedinstvo Omladinac, koje nije ozbiljno zaprijetilo domaćinu, zablistalo je Frančula s 2 gola, završilo je 4:1. U tvrdoj utakmici Plomina i Raše domaćin je s 2 brza pogotka šokirao goste, koji je do kraja 90 minuta postigao gol preko Miljkovića, ali i izgubio bodove. Nije bilo nikakve dvojbe, u susretu Šišana i Manjadvorci domaćin je slavodobitno stigao do prve pobjede u sezoni i to pokerom golova. Jedina gostujuća pobjeda, ona je Poleta i Snašići na terenu u Galižani kod istoimene momčadi, po jedan gol u svakom poluvremenu bilo je dovoljno za 3 boda. Cement je u 10 utakmica skupio isto toliko pobjeda uz gol razliku plus 18, a 11 bodova manje ima Raša koja je stigla ovog vikenda do 3. poraza. Bod manje imaju Jedinstvo Omladinac i Polet, na 5. poziciji je Barban, a Plomin drži 6. mjesto sa 10 bodova i 2 pobjede. Manjadvorci imaju 9 bodova, 1 bod manje ima Galižana, a Šišan se polako diže u formi i ima 6 bodova na zadnjem mjestu. No, nije sve u bodovima, nešto je i u golovima, to se može reći za najboljeg strijelca lige. Mateo Miljković iz Raše ima 14 zgoditaka, 4 više od Dina Benazića iz Jedinstva Omladinac. Matulja je zabio 8 golova, 7 ima Peršić, a po 6 imaju Durić, Miskić, Mulavdić i Mužul. Prva utakmica dana igra se u jutarnjem terminu, a na rasporedu je jedan od najbližih lokalnih derbija u Istri. Manjadvorce i Barban dijeli tek 7 km, pa je jedno sigurno, a to je da gosti neće biti umorni od puta, što znači zagarantirani spektakl. Jedinstvo Omladinac ima, reći će mnogi, gotovo nemogući zadatak ugroziti lidera prvenstva na svom terenu. Raša dočekuje Galižanu uz svojstvo favorita, ali im nedostaje jedan od najboljih nogometaša i prvi strijelac lige Mateo Miljković. U istom terminu, u nedjelju od 15:30 u Snašićima Polet dočekuje Šišan, također u srazu gdje je domaćin favorit.